Dobar dan, dragi ljudi, moje ime je Elvira, ja sam savjetnica za poslovni i osobni razvoj u Filaxu i hvala vam što ste na mom kanalu. Danas ću govoriti o nečemu što muči mnoge kada se nalaze u nekim teškim situacijama, ali isto tako nakon oporavka sveze manipulatorom, ali i u svakodnevnom životu, ako teško pronalazite razloge da mislite i djelujete dobro. Naravno, kad kažem mislite i djelujete dobro, ne mislim da niste dobri ljudi ili da nešto nema dobrog u vama, nego zbog pritisaka i zbog svih okolnosti u kojima ste se našli, ljudi počnu sumnjati u pravdu, počnu sumnjati u to da život može biti lijep i počnu sumnjati u to da će se njima situacija jednom okrenuti na bolje. U takvim situacijama jako je korisno da počnete i pođete od sebe. Mnogi ljudi, kada im se nešto događa, stalno analiziraju druge ljude, prepričavaju, komentiraju, troše vrijeme, troše energiju na nešto drugo što nisu oni. To je jedna pogreška koja se mnogima događa i rekla sam već u ovim navedenim situacijama to je jako prisutno, ali prisutno još u mnogim situacijama u životu kada mi toga uopće nismo svjesni. Dakle, događa nam se da razmišljamo o drugim ljudima, da možda ih i tračamo, komentiramo, gubimo vrijeme na takve stvari, a život tako može biti lijep ako se vi fokusirate na prave stvari. E zato ću danas u ovom videu govoriti o tome kako se fokusirati na prave stvari, kako biste iz svih tih situacija izašli jači i kako biste mogli pobijediti u vlastitom životu. Prva stvar koju čovjek treba napraviti je da malo sagledate kako vi živite svoj dan. Svi mi, koliko god smo optimistični i pozitivni, imamo te neka razmišljanja, odnosno neke glasove u glavi koji nam komentiraju vidi ovo, ovo nije dobro, ovo je ovako, Bože dragi što meni ovo treba, ili pa opet se meni to dogodilo, ili neću više ovako, idem sad se ja osvetiti. Dakle, svašta ljudima se vrti po glavi, a ništa od toga nije dobro. Neki dan sam prolazila pored nekih vrata tamo gdje je moj poslovni prostor i sad gledam ta vrata, nisu moja vrata nego je nečija tuđa i gledam kako je oko tih vrata onak, dosta ono, nečisto odnosno prljavo i mislim se joj, evo vidiš kako je sad to ja trebam očistiti zato što ja gledam u to pa nekako mislim možda je stvarno i u redu da ja to i uklonim iako nije skroz do mene, ali ako neću ja, neće niko drugi. I onda što je? Dakle, to mi je ono, dakle, prvo fokus na nešto što nije lijepo, od milijardu stvari koje su lijepe, dakle, svima se to dogodi, ali sam istovremeno okrenula to prema aktivnosti u smislu, gle, ako hoću da mi je čisto, napravit ću da mi bude dobro. I jednostavno nećemo optuživati, analizirati, jadikovati, tugovati na stvarima koje vidite oko sebe, ne možete ih promijeniti. Ako možete promijeniti, e onda vi to promijenite. Odnosno napravite što je u vašoj moći da vam bude bolje. E, ali stvari koje vi ne možete promijeniti, gdje vi ne možete utjecati, jednostavno odustanite od toga i pustite da to rješavaju oni ljudi koji to mogu mijenjati, ako žele. Ako ne žele, vi ništa u njihovo ime ne možete promijeniti. Pa tako vam je s međuljudskim odnosima i tako vam je i u obitelji. Jedna dana me je pitala što ćemo s alkoholičarima koji su djeca. Ja sam snimala video u kojem su alkoholičari partneri. Što ako su djeca? Pa pazite, ako je riječ o maloljetnoj djeci, onda vi imate mogućnosti da neke stvari riješite kao roditelj, odnosno kao skrbnik. Međutim, ako je riječ o odrasloj djeci, njih, nažalost, morate tretirati kao i sve druge odrasle ljude. Dakle, oni imaju svoju odgovornost, imaju svoje izbore i mogu odlučiti za sebe. Naravno, to je bolest i treba je rješavati, ali ako netko nešto ne želi, vi ne možete apsolutno ništa. I ključna stvar u takvim situacijama je da vi zaštitite sebe i ako u obitelji postoji neko koga treba još zaštititi, a ne može se sam zaštititi zbog toga što je maloljetan ili ima nekakvu smanjenu sposobnost ili nije bitno, onda je vaša dužnost kao zdrave osobe da štitite one od te neke koje ne mogu si pomoći, od tih nekih koji rade loše stvari.
Tako da ja znam da je jako teško i kada se nalazi, znači kad je riječ o djetetu, bez obzira koliko ima godina, međutim ne možete dopustiti da se cijela obitelj uruši zbog jedne osobe. Ne možete dopustiti da svi trpe zbog toga što je neko donio pogrešne izbore. Ne možete dopustiti da svi pate zbog toga što je netko nerazuman. Ili ako je netko manipulator u obitelji, ista je stvar. Dakle, netko odlučuje manipulirati druge ljude i sad svi trebaju biti pod tim presingom, odnosno pod tim tretmanom. To naravno nije točno, nije istina i ne bi smjelo biti tako. Međutim, mi svi donosimo izbore. Tako da i oni koji odluče ostati u tome, nažalost, vrlo često pate. I u konačnici i fizički na neki način se dogode neke poteškoće. To svako od vas ko se našao u takvoj situaciji jako dobro zna da tijelo u nekom trenutku doslovce počne vrištati i otkazivati i naravno da ćete se naći u problemima jer će zakazati upravo onaj dio tijela gdje ste najslabiji zbog toga što stalni stres, stalni pritisak i sve ono što proživljavate u emocionalnom smislu jednostavno utječe i na vaše fizičko tijelo. I na kraju ćete imati probleme. I sad neki ljudi nisu svjesni problema dok ih ono ne opali po glavi najviše što može. Molim vas, kada vam problemi kucaju na vrata, oni mali, vi se sjetite da će to kulminirati. Odnosno, ne može se dogoditi da kad vama krene jedna mala poteškoća da neće se pojaviti još drugih ako vi ispravno ne reagirate. I onda će na kraju to biti sve više i više. Razgovarala sam tako s nekim ljudima koji kažu nama se sve skupilo, sve nam se zaredalo, znači ono, ko domino efekt? Da, zato što ako vi ne rješavate jedan mali problem, dolazi drugi problem, dolazi treći, odnosno ako se ne zaštitite i ne znate izboriti za sebe i ne znate raspetljati to klupko, u konačnici ćete imati sve više i više problema. A puno puta je rješenje takvih problema reći ne ljudima koji vam rade loše i ljudima koji vam štete, e sad neki će reći pa ja ne mogu. A onda imate komentare, pogledajte malo u videima, a neki su mi pisali u inbox. Dakle, roditelji partnera, muževa, žena koji rade neke neobične stvari. Pa onda imate same partnere koje rade neobične stvari. Pa onda imate vlastite roditelje koji rade neobične stvari. Pa imate djecu koji rade neobične stvari. Pa onda imate kolege na poslu ili nadređene koji rade neobične stvari. Pazite, vi svima njima imate pravo reći ne. Svima vi njima možete reći ono što vi mislite i trebate se zauzeti za sebe, jer ovdje nitko nije došao i niko nije na ovom svijetu da bi trpio druge ljude koji imaju svoje nekakve ideje i gdje oni u pravilu hoće vas kontrolirati i uživaju u vašim reakcijama. Znači što će vas više povrijediti, to će njima biti bolje. Što će više kod vas izazvati tugu, to će njima biti ugodnije. Što ćete vi više biti ljuti, to će njima biti veselije. Dakle, mnogi će vas namjerno provocirati, mnogi će namjerno raditi neke stvari zato što znaju gdje se palite. I onda će to ponavljati, to ćete primijetiti, imat ćete slične okršaje kroz vrijeme. I oni točno znaju u kojem trenutku ćete vi poludjeti, koja ključna rečenica ili ključna tema je ono na što vi reagirate. I onda će oni dozirati, dozirati, dozirati dok u nekom trenutku vi zaista ne možete više izdržati i onda slijedi vaša reakcija. Onda kažu vidiš da nisi normalna, vidiš da s tobom nešto nije u redu, pa da, naravno, idi se ti liječi i slično. I takve rečenice ste čuli i mnogi su u komentarima pisali da to cijelo vrijeme slušaju. Dakle, sjetite se na čemu vam je fokus. Je li vam fokus na tim lošim stvarima i tim nekim lošim ljudima ili ćete okrenuti fokus prema životu? Jako je bitno, ako odlučite ostati u takvim zajednicama, da si nađete neki ispušni ventil, odnosno da nađete neki život koji, kad kažem život, ne mislim dupli život, paralelan život, nego mislim na ono što će vas hraniti, uveseljavati, nešto što će vama biti jako bitno za vaše srce i dušu. E onda se sjetite što volite raditi, sjetite se s kim volite provoditi vrijeme, sjetite se prije te loše faze u životu u čemu ste uživali. I onda okrenite fokus na to, počnite gledati što možete mijenjati, u čemu možete sudjelovati, na što možete utjecati, a ove stvari gdje ne možete jednostavno ignorirajte dok ne odlučite se maknuti iz te situacije. Najbolji način za rješavanje svih tih problema je da se lijepo isključite. I ako imate problema, onda uzmete naravno neke pravnike, odvjetnike koji će takve stvari rješavati u vaše ime. Ako ne možete. A s druge strane, niste vi tu, niti možete, niti vrlo često nemate načina i alata da pomognete tim ljudima, iako se trudite. Ako je riječ o ljudima koji vam stvaraju probleme. Ako je riječ o nekim stvarima
koje su jel ono nešto što je stvar predmeta ili nekakve ne znam nekakve situacije u životu koja vam smeta, isto ako ne možete utjecati, nije pod vašom nadležnosti, nemojte se živcirati zbog toga. Mnogi se ljudi živciraju zbog svega i svačega, znate, prođu, vide nešto i onda kažu pa ne mogu vjerovati. Neke stvari možete, ako možete utjecati, utječite, ako ne možete, morate prihvatiti i morate ići dalje. Kako to učiniti? Kako promijeniti fokus? Pa dakle, prije svega se morate sjetiti da ste vi osoba koja ima pravo na sretniji život. Dakle, prvo vam to treba doći onako vrlo bistro u glavu, da ste vi netko ko zaslužuje sreću prije svega. Dakle, netko ko mora odlučiti sam za sebe da želi živjeti tu sreću. E, kada to odlučite, dakle kada odustanete od uloge žrtve, uloge kuknjave, tuge, straha i slično i kažete ja zaslužujem zadovoljstvo i sreću, e onda možemo tek nešto činiti po tom pitanju. I onda analizirajte malo svoje aktivnosti koje su vam se dogodile i razmišljajte što je u tome lijepo. Evo na primjer, ja imam tri mačke u stanu i neki će reći ova luda žena, našla sam ih sve na cesti, spasila ih, ono, preživjele su i dobro. Međutim, evo sad dok sam ja tu se pripremala za snimanje, gledam kako su ove barske stolce malo onako ispikale noktima, odnosno kako je to riječ o umjetnom materijalu, umjetnoj koži, onda je to ovaj, onako puno rupica od mačjih noktića. I ja sad razmišljam, ajme, na što ovo liči, jel? Naravno, prva reakcija, normalno naš mozak tako reagira, ali onda se sjetim koliko je lijepo gledati njih kad se igraju, koliko je lijepo gledati njih kad trče, kada se, ne znam, ono, vesele i uživaju u svakom trenutku u sadašnjem, dakle, stanju u kojem jesu. I zaista, te rupice su mala stvar u odnosu što se dobije kada gledate njih i njihov tako, jel, bezbrižan i sretan život. I na kraju krajeva zadovoljstvo što ste ih spasili, što su one ono, sretne mačke sada u ovom trenutku. I, dakle, sjetite se da svaka situacija koju vi imate ima svoj plus i minus. Dakle, možete gledati s one loše strane, u smislu, jel, da je uvijek nešto pogrešno i loše, a možete gledati s one dobre strane. Dakle, svaka situacija. Recimo, isto neko kaže, ja sam nekog izgubio i, ne znam, jedna gospođa na jednoj edukaciji rekla, izgubila je sina, jel, sin je, ono, nažalost, ovaj, umro. I onda kaže, ja sam ono nesretna majka. Da, ali je bila sretna majka toliko godina koliko je imala dijete. Jer neki ljudi nisu ni imali dijete, a možda su željeli. Dakle, sve to teško, ali uvijek postoji ono nešto što je lijepo u svemu tome. Tražite to lijepo. Ako treba, zapišite si to lijepo da se podsjetite. I ono što je jako bitno, da si isplanirate sutrašnji dan. Odnosno, pokušajte naći bilo što u danu što može biti vama korisno i što možete lijepo okrenuti u svoju korist. Dakle, jako je bitno da osmislite svoj dan, dakle, da osmislite aktivnosti u kojima uživate, da vidite što možete još ljepše učiniti, dakle, da jednostavno isplanirate svoje vrijeme. Najgore je kada mi ne planiramo, onda nam dan prođe u analizi, vučemo se po kući, odradimo svoj posao koji je potreban, ali nemamo ta sitna zadovoljstva, nemamo to nešto što bi nam činilo tu nekakvu svjetlo u danu. I zato je bitno da to unaprijed definirate i kažete sebi, pa makar i na silu, danas ću učiniti još to, to, to i to, kako bi moj dan bio ljepši. I onda to ugurate u vlastiti dan, umjesto da bezvoljno gledate što vam se dogodilo, kakve okolnosti su oko vas, kakvi su ljudi i slično, namjerno i smisleno trudite se pronaći to dobro i naravno vodite brigu na čemu ste sve zahvalni i što sve u životu je kod vas dobro i na čemu trebate zahvaljivati, a onda ako to uspijete i te kako će se dogoditi blagoslovi u vašem životu i onda ćete moći i privući dobre stvari, dobre ljude, jer će vaša vibracija biti takva, odnosno bit ćete usmjereni prema dobrome umjesto prema lošem. Evo, znam da to je mnogima teško i da se mnogi muče kako da uopće pronađu nešto ljepše i zanimljivije u svom životu kada ih muče neki problemi, ali to je vrlo često stvar odluke, stvar naravno i motivacije, ali stvar i konkretnih aktivnosti. Ako ništa ne činite, teško je da možete nešto i očekivati. Dakle, potrudite se oko sebe kao što se trudite oko drugih ljudi i rezultati neće izostati. Dakle, neće biti toga da se neće ništa dogoditi. Ako nagradite sebe i vodite brigu o sebi, i te kako ćete vidjeti benefite i vidjet ćete nekakve poklone koji će vam se pojaviti u životu baš zbog toga što ste odlučili primijetiti sebe.
Hvala vam puno što pratite moj YouTube kanal. Ako ste zainteresirani za edukaciju Moćna ja, gdje mi rušimo blokade i idemo tražiti ono unutar nas, dakle onu snagu i moć koju svi imamo, onda je to pravi webinar na kojem možete to i dobiti. Družimo se kroz 4 termina, to je u 11. mjesecu, odnosno u studenom, odnosno novembru. Prijave su u tijeku i ta 4 webinara su 100 kuna. Ako se odlučite, bit će mi drago da se družimo kroz 4 termina. Javite mi se na elvira@filaks.hr u slučaju da želite edukaciju. U opisu ovog videa će biti i link na tu edukaciju, tako da možete vidjeti detaljnije informacije. I naravno, za individualne konzultacije javite se na isti mail. U komentaru dolje slobodno postavite neka nova pitanja, odnosno pokrenite neke nove teme o kojima želite čuti više. Hvala vam puno, uživajte u danu i želim vam fokus na pozitivno, lijepo i da vam se probudi optimizam kakav dugo niste imali.